Iako se to na prvi pogled kod potuseda ne bi moglo reći, opasnost zvana vodeni val prolazi. Sinoć je otvorena ustava Prevlaka kako bi Sava bez posljedica prošla kroz Zagreb, no time se sprečava i moguće zagušenje kod Siska. Ekipe Republičkog centra za zaštitu od poplava stalno su na terenu i trenutno se izgrađuju takozvani zeći nasipi. Najveći vodostaj za sutra se tek očekuje u Sisku, kada će doći do super poniranja vodnog vala koji dolazi iz Karlovca i ovaj koji dolazi rijekom Sava. No, nadamo se da ćemo uspjeti propustiti taj vodni val i kroz Sisak bez nekih većih poteškoća. Kako imamo najavu Hidrometeorološkog zavoda iz Ljubljane i našeg zavoda, očekuje se smirivanje, dakle, bez oborina, tako da očekujemo da će dolaziti do pada vodostaja u rijeci Savi i mislim na taj način da su ovog trenutka izbjegnute bile kakve veće posljedice na području grada Zagreba. Uzvodno od Zagreba vode su u opadanju, tako da u centru vjeruju kako neće ni biti potrebe za otvaranjem ispusnog kanala Odra.